Evo, puno dobrih projekata se priprema, energetska obnova zgrade DVD-a Bobovec. Da. Pa evo, DVD Bobovec već godinama planira energetsku obnovu vatrogasnog doma. Oni su ugradili prošle godine klima uređaje, dakle s kojima se griju i hlade, ali naravno treba i energetski obnoviti zgradu kako ne bi imali velike gubitke, što je evo u današnje vrijeme vrlo bitno. Pa tako smo mi zapravo kao općina aplicirali prema Zagrebačkoj županiji za pomoć pri financiranju, odnosno sufinanciranju energetske obnove zgrade DVD-a Bobovec. Dobivena su sredstva u iznosu od 150.000 kuna od Zagrebačke županije i evo ovih dana ćemo raspisati nabavu za izvođača. Dakle, planira se da se za početak promijeni stolarija, pošto je tamo drvena stolarija dotrajala, treba staviti novu stolariju PVC i nakon toga ćemo u drugoj fazi odraditi i samu izradu fasade, ovojnice, toplinske, tako da naravno da štedimo što više energije. Najavili ste izgradnju nogostupa od vatrogasnog doma Bobovec do Jelice. Tako je, isto tako ovih dana raspisat ćemo natječaj za radove za izvođača na nogostupu od vatrogasnog doma u Bobovcu do zavoja gdje se skreće za Kotare, to je u dužini od otprilike 500 metara, to je prva faza koja će se početi graditi, evo ako se nabava prema planu provede, ako odaberemo izvođača, radovi bi trebali krenuti već i u ovoj godini. Osigurani su novci za uređenje staze na groblju? Osigurani su novci za uređenje staze na groblju, to smo aplicirali dakle putem LAG-a na mjeru 741 ruralnog razvoja, dakle tu je mogućnost dobivanja sredstava maksimalna 33.000 eura, to smo i ostvarili, dakle to je negdje oko 225.000 kuna koji su nam odobreni, dakle to će biti financirano iz Europe, s tim da još moramo nadodati svoja sredstva u ostatku iznosa, jer ukupni projekat će nas koštiti negdje oko 360.000 kuna. Evo, to bi svakako planiramo da će biti gotovo tamo negdje do najkasnije do polovice 2023. godine. Tu je projekt sanacija pokosa. Što god to znači? Sanacija pokosa Kumrovečke ceste, dakle tu imamo iznad županijske ceste određene privatne parcele koje su već dugi niz godina problematične u smislu klizišta, s tim da je sad u ovom zadnjem potresu koji se dogodio na našem području se to još dodatno pomaknulo, evo vidljiva su i puknuća samog tog pokosa zemljišta, isto tako i dio ceste se već vide se oštećenja, puknuće, dakle kompletni taj cijelo to brdo klizi, tako da smo mi aplicirali preko Ministarstva gospodarstva na Fond solidarnosti gdje će biti osigurana sredstva u 100%-tnom iznosu. Nama je procijenjena vrijednost bila negdje u momentu prijave negdje oko 1.200.000 kuna sa PDV-om i taj ugovor smo potpisali. Evo, ja vjerujem da će u tim okvirima biti i nabava provedena jer trebamo naravno napraviti geomehanička istraživanja i sanaciju tog dijela brda i škarpe, znači idu i geomehanička ispitivanja, dakle to treba stručno odraditi kako bi zaštitili to brdo, sam nogostup koji će se kasnije provlačiti kroz taj dio, a isto tako i samu cestu. Izmijenili ste odluku o sufinanciranju smještaja djece u vrtić Mokricu? Izmijenili smo odluku, da, o sufinanciranju, dakle mi smo 2018. donijeli odluku na općinskom vijeću da nećemo financirati smještaj djece van općine Dubravica, odnosno vrtića Smokvica u Dubravici, koji je tada otvorio drugu skupinu, dakle vrtićku skupinu i na neki način smo htjeli da bude popunjen i nismo dozvoljavali da se djeca upisuju van tog vrtića, s naše područje djeca, jel? Ali u međuvremenu kako je jednostavno se pokazalo da smo tada
pogodili svrhu i da ta druga skupina je evo danas popunjena. Dakle, mi imamo sad dvije vrtićke skupine i već nam se pokazuje potreba za trećom. Tako da dok ne riješimo tu treću skupinu, dakle mjesto za djecu u trećoj skupini, mi ćemo, preuzeli smo obavezu, odnosno donijeli smo odluku da ćemo financirati smještaj djece i u drugim vrtićima van općine Dubravica. Što je sa kupnjom novog vatrogasnog vozila? Što se tiče kupnje vatrogasnog vozila, mi smo razgovarali, imali smo nekoliko sastanaka sa vatrogasnom zajednicom općine Dubravica, oni su se potrudili i našli su određeno vozilo koje bi zadovoljilo njihove potrebe. To je isto tako iznos koji je prihvatljiv kako općini, tako i njima kao vatrogasnoj zajednici i mislim da smo na dobrom tragu i da ćemo uspjeti se dogovoriti kroz evo mjesec, dva najkasnije, do kraja godine bi trebali se dogovoriti, iznaći sredstva i sklopiti ugovor o financiranju tog vozila, dakle zajedničkim snagama i vozila nabaviti možda već krajem godine ili najkasnije početkom iduće, kako bi naravno popunili mjesto, jer evo ova vozila koja trenutno imamo, koja ima B društvo, jednostavno su dotrajala i nisu za upotrebu. Kada će biti uporabna dozvola za zgradu javne namjene i tko će prvi useliti? Uporabna dozvola, tehnički pregled je napravljen prije nekih 10-15 dana. Mi čekamo dakle pozitivno mišljenje, još su bile neke sitne nedostaci koje je trebalo otkloniti, odnosno više nekako papirnati dio, određena testiranja, certifikate koje smo morali prikupiti, odnosno izvođač radova je trebao prikupiti i to dokazati. Ovih dana bi to trebalo biti sve popunjeno, zadovoljeno i trebali bi dobiti uporabnu dozvolu, evo nadam se u nekakvih 7-10 dana, ja vjerujem da će to biti i čim dobijemo tu dozvolu, odmah već čekaju zapravo i zubar i doktor da se usele u novu zgradu. Što je sa ljekarnom koja čini se neće u novu zgradu, ali bi mogao useliti u vrtić? Da. Što se tiče prostora koji smo planirali u prizemlju same nove zgrade, to je prostor od nekih 90 kvadrata, bio je prvotno planiran za ljekarnu, no kako je ljekarna privatna inicijativa, privatni vlasnik se odlučio da ipak neće se useliti u ovu našu novu zgradu, već je kupio u blizini svoj objekat, dakle u jednoj drugoj zgradi, tako da mi smo odustali, zapravo nećemo više niti u tom smjeru ići, nego smo jednostavno otišli u druge razgovore i planira se zapravo, i danas smo o tome razgovarali na općinskom vijeću i tu smatram da imam punu podršku, mi ćemo u taj prostor koji je bio predviđen za ljekarnu, koji je otprilike oko 90 kvadrata, uselit ćemo još jednu vrtićku skupinu. Evo, to je plan, dakle to je nova zgrada, ona uz vrlo, vrlo male preinakice u tom prostoru, mi ćemo to pustiti u funkciju na način da mogu unutra ući djeca, i ja vjerujem da ćemo to do sljedeće vrtićke godine, možda i prije, ne mogu sad znati, vidjet ćemo kako će se stvari razvijati, ali ćemo formirati još jednu vrtićku skupinu. Kreće uređenje 7. faze župnog dvora, a pripremate i natječajnu dokumentaciju za 8. fazu. Da, evo neki dan je izabran izvođač za 7. fazu obnove i rekonstrukcije župnog dvora. Tu smo osigurali sredstva iz Ministarstva kulture. Izvođač je izabran i radovi moraju biti gotovi do kraja ove godine. Evo vjerujem da će to tako i biti. Ugovor je potpisan i čekamo izvođača da se uvede u posao i da krene. Vjerujem da će kroz nekih 10 dana krenuti radovi i da će župni dvor biti napravljen, dakle ova 7. faza da će biti završena do kraja 12. mjeseca. Evo, interesira vas jedno vaše razmišljanje, je li model sufinanciranja EU projekata potrošen zbog problema osiguranja novaca za vlastitu komponentu? Sve veći je problem općina jer nemaju za one vlastiti uvijek. Što se tiče financiranja vlastite komponente u EU projektima, svakako
došli smo zapravo do sve više dolazimo do problema. Mi ćemo jako, jako teško osigurati i ono malo na neki način što moramo dati u projekat, tih nekakvih svojih 15, 20, 25% ovisi od projekta koje mi moramo kao općina osigurati. Jako, jako teško, pošto smo zakinuti i za, dakle, postoje odluke vlade gdje su oslobođeni mladi ljudi do 30 godina plaćanja poreza, to je zapravo bila odluka vlade na teret jedinica lokalne samouprave. Tu smo za ozbiljne novce zakinuti, što nama stvara velike probleme u samom financiranju. S druge strane, evo sad nam idu još poskupljenje energenata, kako plina, tako i struje, tako da evo, ja mislim, ako će to biti tako, mi se zapravo nećemo ni moći više prijavljivati, bez obzira na EU projekte, bez obzira što se nekakve milijarde najavljuju, ali mi nećemo biti jednostavno to u stanju napraviti. Nastavili ste s akcijom darivanja učenika 5. razreda sa laptopima. Pa da, mi smo evo 5. godinu za redom darivali 5. razred naše područne škole u Dubravici. Dakle, cijeli razred je dobio prenosna računala. Kako mi to sad već radimo 5. godinu, dakle, svi naši viši razredi do 8. razreda imaju trenutno u područnoj školi prenosna računala. Dakle, mislim da smo to dosta pomogli samim roditeljima. Evo, vidjeli smo i sami da je to im dobro došlo i puno im je značilo u pandemiji gdje je bila i nastava od kuće, tako da bez toga zapravo ne bi ni mogli. Evo, i presretna su djeca, danas smo to podijelili i ja vjerujem da će oni to čuvati, da će o tome brinuti i naravno, jer u konačnici kad završi 8. razred, ti laptopi i dalje ostaju u njihovom vlasništvu, mogu ih koristiti i dalje, dakle oni su u tom momentu još uvijek sposobni i tehnički dobri da im služe u srednjoj školi, tako da je na njima da to čuvaju i da što duže koriste. I danas ste na sjednici općinskog vijeća rekli da idejni projekt za sportski centar izrađen, ali čekate odluku o darivanju zemlje od strane države. Da. Evo, da, to smo isto više puta tu temu otvarali. Dakle, danas sam izvijestio vijećnike da mi smo napravili idejno rješenje za sportski centar Dubravica. Dakle, to je planirano na jednoj parceli veći od hektar u kraj župne crkve. Čekamo odluku ministarstva da nam se dodijeli to zemljište. Dakle, to je zemljište u vlasništvu Republike Hrvatske. Mi smo pokrenuli sve procese i svu dokumentaciju njima isporučili zapravo koja je temelj za donošenje odluke ministarstva da nam se to zemljište dodijeli. Kada uđemo i kad dobijemo to zemljište, mi ćemo svakako pristupiti onda projektiranju i čekati prvi natječaj na koji možemo to prijaviti prema Europskoj uniji da osiguramo sredstva. Hvala vam. Hvala tebi.